zadnja linija koja je bila nevjerojatno stabilna na lopti, gdje ja mislim da se premalo priča o Mitroviću. Mi jesmo spominjali čovjeka više puta na tribini, ali evo kad ti pričaš i o javnom mijenju i količini nekog spamanja po, po medijima, usporedi broj spominjanja Marka Pašalića, Google analitiku, čovjek je 3012 puta spominjaniji u medijima od Mitrović. Mitrović. dobro, uzmi i Šarli koji je ista pozicija. Šarli je isto po medijima. Dobre, medijima. Uzmi Fruka. Po društvenim mrežama. A okay. Na... da. Znaš koliko je 3000 puta? Ej, koliko je to tekstova, komentara? To, to je, Mitrović je spomenuo dva puta. Eto, to je to. Od <laughs> Uh, Hoće, pa mislim treba, treba, ok Ni, ništa protiv ništa protiv Mitrović je dobar dečko ali je Mitrović dosadan a ovaj zaba široj, široj a populaciji. ovaj je zabavan pa je mislim pa je on blizu ja reprezentacije to, okay, to, to ti kažem ali nije nijel... Bio, je, čovjek, je, čovjek je radio prije pet godina na baušteli nije da... nije radio na baušteli da nećemo se zabavljat super je to priča Super je to priča. To što je otišao na bauštelu ja dan pomoć čači nije radio pa je, na bauštelu, radili. Ne, se... ne pa je... Ja, je, e, onda je Onda je Erlić poslije svjetskog kopa poljoprivrednik. Sredskog... Ko, ko po Poljoprivredni. Plodovi zemlje, lagano je Erlić. <laughs> traktu... ja, ja, ja samo pozicije, ja samo, bileta, ja to, ja to samo govorim. Bileta. Ja to samo govorim da ono, jer hoćeš klikove, hoćeš čitanosti, normalno da je logično da je E, pogledajte što je bivši Vatren radio prije pet godina i onda je on njegova slika u potkušulji sa pljugom ustima da. na baušteli. Nije Kolika briga ali... za Mitrovića koji je već odradio ka jednu karijeru našu. Jer Mitrovića će kliknut osoba koja danas isto gleda tribinu i koja želi znati više o Mitroviću. To je to. Sve okay. zato, postoji, S... zato postoji tribina. Samo kaže. Uh, njegova važnost, Mitrovića važnost za rijeku, pogotovo u tom drugom polovremenu je bila enormna mi smo spomenuli već koliko je Osijek u drugom polovremenu izgubio svoj protok lopte, koliko su se odlučivali na više dugih lopti, ali ono, Korda je izvadio brojeve, ja ću više ono, da se ljudi koncentriraju šta znači duga lopta. Duga lopta je lopta koja putuje je 30 metara. Što on kad s jedne strane, s centra dodaš lijevo ili desno, to ti je 30 metara. To bi bilo prvo polovreme Osijek. Osijek koji dođe do Nejašmića, onda Nejašmić igra lijevo ili desno. Drugo poluvrijeme je bila duga prema naprijed. Oko. Nije lijevo i desno, nego naprijed. Da. I to ne možeš kontrolirati. I zato u prvom poluvremenu imaš koliko si rekao? 29 od... 27 od 40. Od 40, u drugom polovreme imaš 9 od 30. Imaš ono 68 i 28%. E. To su razlike. U drugom poluvremenu Rijeka. Ja vam razvoja zašto Osijek to nije mogao, jer je Rijeka imala dobru, dobar posjed lopte, dobro je dolazila gore i dovodila ih je u situaciji da nema prostora da se raši. A nema prostora zato što je zadnja linija visoko i taj stari, nemoćni, ozlijeđeni, nikakav met, Mitrović stoji na centru. I kontrolira čita u polovicu iza sebe. To je već ono, med respect I Mislim da je Fruk u jednom trenutku odigrao dvadesetak fantastičnih minuti, dvadesetak minuti koji su ga uveli realno u, utakmi, u, momčad I, i koji su malo utjecali mislim, na, na, na glavu za ostatak utakmice. Jer nakon toga pa ne znam napad koji nije napravio više jedan ili dva poteza. Je, malo je. Zato nije bio igrač, igrač kola. Ja. A da je bio tih 20 minuta samo bio bi.